U modi su nova pravila, naziv je kampanje koja je cilj informirati građane o novim pravilima upravljanja osobnim prijevoznim sredstvima, poput električnog romobila, električnog motocikla, segveja ili hoverboarda. Pa evo ga, iskustva su takva da u prvim mjesecima, evo ga, 2,5 mjeseca koliko je na snazi ove izmjene i dopune Zakona o sigurnosti prometa na cestama, mi smo imali određen broj stradavanja sudionika koji sudjeluju u prometu na tim osobnim prijevoznim sredstvima. Bilo je čak i onih koji su zadobili teže tjelesne ozljede. Možemo samo apelirati na poštivanje prometnih propisa. Ono što je najbitnije kod njihovog sudjelovanja u prometu jest da se koriste adekvatnom prometnom infrastrukturom koja je namijenjena njihovom kretanju, to su prije svega biciklističke staze, biciklističke trake. Ukoliko uz prometnicu nema biciklističkih staza, onda se mogu kretati i pješačkim površinama, ali prilikom takvog kretanja moraju voditi računa o sigurnosti u prvom redu onih kojima su te pješačke površine namijenjene, to su pješaci. Znači, ako je negdje gust promet, ako je nemoguće voziti slalom kao što je tu na ovom poligonu, onda treba isići dolje sa romobila i sudjelovati u prometu kao pješak. Električni romobili postali su često prijevozno sredstvo mladih. Sviđa mi se inače ovako. Općenito dobro je za prijevoz, ne zagađuje okoliš. Pravila su da bi se trebala nositi kaciga, po svojoj volji štitnike neke za svaki slučaj. Po noćnoj vožnji neku reflektirajuću odjeću ili tako nešto. To je to kaj znam, s ostalim se nisam upoznao. No, važno je poznavati još neka pravila vožnje. Da se na romobilu prevozi samo jedna osoba, da se ne skidaju obje ruke sa romobila, da se koristi zaštitna kaciga. Ja ću samo reći da najveći broj prekršaja koje smo utvrdili od stupanja na snagu tih izmjena zakona se odnosi na nekorištenje zaštitne kacige za vrijeme vožnje. Učenici Strojarske prometne škole iz Varaždina imali su priliku provjeriti spretnost u vožnji romobila i detaljnije upoznati pravila upravljanja. Iako mi u školi imamo predmet koji se vežu i na sigurnost cestovnog prometa, teško ih je, evo sad u kratkom periodu, prebaciti sa onoga da ne treba ništa, na ovo da treba kaciga, da treba paziti na brzinu, da treba paziti gdje se ostavljaju ti romobili. Tako da vjerujem da ovakve edukacije, ovakva natjecanja će itekako pripomoći tome da učenici i ostala djeca prihvate ova nova pravila. Jer samo poštivanje prometnih pravila znači sigurnu vožnju i manji broj žrtava na prometnicama.